Drage braćo i sestre, svjesni smo kako vremena se mijenjaju i toliko puta znamo čuti od naših starijih u moje vrijeme, kad je to bilo u moje vrijeme. I sasvim normalno da se mijenjaju vremena i da se s tim vremenima mijenjamo i mi sami. Ali sva ta vremena i prošla i sadašnja nose sa sobom i pozitivne, ali i negativne stvari. Možda nešto što nije baš najbolje u današnjem vremenu je ta ubrzanost. Ubrzanost. Sve nam je nešto na brzinu. Sve bismo htjeli odmah. A pogotovo naši najmlađi, oni nisu navikli čekati. Nisu navikli biti strpljivi. Nisu navikli iščekivati nešto, jer su u današnje vrijeme shvatili da sve mogu dobiti jednim klikom. Sve se otvara, sve je dostupno, sve ti je blizu. I to se nekako pretače i u naše živote. Da nam nedostaje strpljenja. I toliko puta na svetoj ispovjedi, moj fratre, samo da mi je strpljenja. Nemam strpljivosti, šta na umu, šta na drumu, ja odmah izgovorim, kasnije mi bude žao, pokajem se, ali se ne mogu kontrolirati. Nemam strpljenja. I vidimo kako smo tu baš slabi i kako tu padamo. I zato nam je možda sveti Ante tu drag, jer se s njim fino može nagoditi, znaš. Mi smo navikli, nažalost, i u našem narodu, da nam sve ide nekako kupi plati. Ti svetom Anti nešto zavjetuješ, ti to fino platiš, on to ispuni, čist račun, duga ljubav, sveti Ante, najdraži svetec. Međutim, tu se događa opasnost da ostanemo na površini. Jer, samo da se vratim, sad na primjer, za ispovjed, dadnem pokoru nekome, kao prikaži svetu misu na tu nakanu. Kad se ispovjedaju prije mise, kaže, majde sad za pokoru, prikaži misu na tu nakanu. Dobro, sve to, dobro, kaže žena, ali fratre, kakva ti je to pokora? Rekao, pa prikaži misu za pokoru. Brate, prvi put čujem, daj ti men da nešto izmolim. Žena, more li petoče naša? Može. Mi smo navikli da ćemo mi nešto odraditi. A čim se od nas zahtjeva malo dubine, da malo uronimo u nešto, da malo nešto dublje prokopamo i po sebi i po svojoj vjeri, Isuse moj, ko će to? To nam je teško, to nam je nekako naporno. I nismo mi naučili da nam je išta u životu džaba. Nismo navikli da nam neko daje nešto džaba, da nam neko daje nešto besplatno. Ti kad nekome odneseš nešto u današnje vrijeme, kao poklon, dadneš nekom nešto, stani, šta ću ja sad tebi dat? Pa ženo Božja, ne trebaš mi ništa dat. Ovo sam ti poklonio, poklon se ne vraća. I zato nam je možda teško povjerovati da je ta Božja ljubav besplatna. I da je sve to što nam Bog daje besplatno. Ja to niti mogu platit, niti sam sposoban to platit, niti je itko od nas sposoban platit Božju ljubav. Ali nama to još se nije nekako posložilo. Da je to samo dođi i uzmi. Na oltaru, na svakoj svetoj misi, Isus nas zove, dođite, uzmite, jedite. Svi koji ste umorni i opterećeni, dođite. Ne možeš platiti. Napijte se na mome izvoru. Sve nam je besplatno. Ali budući da smo mi to sve naučili platiti, nama je to nekako neshvatljivo. Neshvatljivo pomalo. I što je naš fravale rekao, to mu je genijalna, kaže, sveti Ante nam je postao antomat. Nije automat, nego antomat. Koliko ubaciš, toliko dobiješ, što sam rekao, čist račun, duga ljubav, i tu smo se nekako riješili. Ali problem je ako ostanemo tu samo na površini. Pobožnost je lijepa stvar, pobožnost je prekrasna, ali pobožnost nas treba voditi u dublju duhovnost. Pobožnost bez duhovnosti je samo šlag, nema ništa dolje, konkretnije. Pobožnost treba ići uvijek uz duhovnost, a ako ostanemo samo na toj pobožnosti i na traženju senzacija, pa nismo nigdje došli. Tako i mi želimo uvijek nešto specijalnije, nešto bolje. I dolazi meni žena u župni ured, kad sam bio na Humcu, kaže, fratre, ima li ovdje u kući i jedan fratar koji moli? Rekao, nema nijedan, gospođo, na krivom ste mjestu. Mislim, kako je to pitanje, ima li jedan fratar, ona je misla koji nešto specijalnije moli. Uvijek u nečem tražimo nekakvu senzaciju, uvijek u nečem tražimo nešto što će nam biti malo kompliciranije. Zašto?
Zato što nam je jednostavno, prejednostavno, a sve velike stvari u životu su jednostavne. Bog je jednostavan, ljubav je jednostavna, sve ono što Isus propovijeda je jednostavno. Mi ljudi te stvari zakompliciramo, mi nismo navikli na jednostavnost. A sveci, što su oni bili? Sveci su bili upravo jednostavni ljudi. Živjeli su po Božjim zapovjedima, ljubili su Boga do kraja, razdali su cijeli svoj život za Boga i trudili su se svojim životom biti primjer drugima. Najjednostavniji, najskromniji mogući život koji postoji. To su bili sveci, sama jednostavnost. Od svetog Ante, svetog Franje, pa nadalje. I kako je dobro, to ćete se složiti, vjerujem, kad si s nekom osobom u društvu koja ne komplicira. Bože moj ljepote. Kad je s nekim sjest na kavu, odmor. Kad nije komplikacija, kad nije uvijek nekakva drama, kad nije uvijek nekakva panika. I kako je dobro kad normalno vodiš neki razgovor, kad pričaš s ljudima nakon kojih odeš obogaćen. Neki ljudi su takvi koji te uistinu čine boljim čovjekom. Nakon druženja s tom ženom, s tom muškarcem, odeš nekako ispunjeniji i ti automatski želiš biti bolji. Zašto? Zato što su te osobe jednostavne. A dajemo samo ono što imamo u sebi. Čime napunimo svoje srce, to ćemo moći i darivati jedni drugima. Ako punimo svoje srce gluposti, Bože moj, darivat ćemo samo ono što imamo. I kako je dobro, ako je potrebno koristiti riječi. Naša najbolja propovjed je naš život. Ti ne trebaš ništa reći. Onako kako se ti ponašaš, to se sve vidi. I sve se nekako očituje na nama. Mi puno više pričamo o sebi nego što smo svjesni. Mi pričamo o sebi po našim komentarima. Mi puno govorimo o sebi na način na koji se mi šalimo. Mi govorimo puno o sebi što nam je u srcu na forama koje mi bacamo. I ti točno kad pričaš s nekim čovjekom, kad si u društvu, možeš točno vidjeti šta je njemu u srcu. Po njegovim šalama, po njegovim zezancijama, po priči, po forama. Iz nas izlazi ono što smo posijali, što smo stavili. I točno u razgovoru s ljudima vidiš kakvi su tu temelji, o čemu se tu radi. Ovdje, što mi je jako lijepo bilo, kaže u Svetom Evanđelju, Bog je surađivao. Bog je surađivao. Suradnja dolazi od riječi kao zajednički rad, ne s nekim zajedno radiš. I sad postavljam pitanje sebi i vama, je li može Bog sa mnom surađivati? Je li ja radim išta ili samo tražim od Boga da On radi, a ja čekam? Kao što sam napomenuo na početku, stvari nekakve brzine. I uvijek kad pričamo o toj molitvi, uvijek imamo potrebu nešto izmoliti svega mega. Neki 119-ica, pogotovo ove cure što žele naći momka, pa nema devetnice koja se tu ono ne moli i obratno. Ali bitna je vjernost. Bogu nije bitno koliko ćeš ti izmoliti. Bogu je bitno da si ti vjeran svaki dan. Da se svaki dan sjetiš. Da se svaki dan sjetiš odvojiti vrijeme za Boga. Ne mora to biti 3 sata. Može to biti neko određeno tvoje vrijeme, ali da je redovno, da je svaki dan. Isto kao što pijete tablete. Bolo nešto ti dobiti tablete i popiti cijelu tabu tableta odjedno. Nego svaki dan piješ određenu dozu da bi se nešto u tvome tijelu promijenilo, da bi ozdravio. I tako je potrebno i s našim duhom. Ista stvar. Svaki dan jedna određena doza duhovnosti, jedna tableta duhovnosti da bi naš duh ozdravio od svih bolešćurina koje nas napadaju u ovo današnje vrijeme. Jer te stvari su isto jednostavne. Kao što nam za tijelo treba hrana da bismo živjeli, tako nam i za duh treba hrana da bismo se obranili. Od svih napasti, od svih grijeha, od svega onog što sa svih strana napada. I u zadnje vrijeme, non stop to susrećem u razgovorima, kaže, pa nemam volje, nešto se osjećam skroz prazan, prazna, sve je okolo super, ja sam, ne da mi se. Znam šta bi trebao, šta bi trebala, ali ne mogu se natjerati. Aha. O čemu se radi? Mi dosta stvari u životu znamo na našoj razumskoj bazi. Mi razumski znamo što bismo trebali i kako bismo se trebali ponašati, što bismo trebali raditi. Ali što nam nedostaje? Nedostaje nam volje.
I ja, budući da s mladima puno radim, iđe mi neki dan jedan onaj, srednja škola, kaže, fra Marine, ovo je prvi put da sam završio devetnicu. Uvijek priskoči jedan dan, pa nadoknađuje, ovaj dan ću izmoliti dvi za jučer i danas. Kaže, prvi put sam izmolio devetnicu, on sam ponosan, rekao, svaka čast, bravo. I kako je potrebno u tim situacijama uistinu dopustiti Bogu da djeluje? Dopustiti Bogu da On čini one stvari što mi sami nismo sposobni. Da svakodnevno uzimamo, što sam rekao, tu duhovnu hranu da se možemo ohrabriti, da se možemo oduprijeti. Jer, što sam započeo, mi na razumskoj strani znamo što trebamo, ali nam nedostaje volja. A što pokreće volju? Jednostavno, molitva pokreće volju. Molitva pokreće volju. Tvoja volja pokreće akciju. Akcijom činiš djela, djela mijenjaju tvoje živote. To su tako jednostavne stvari koje su nam tako teške. Tako su teške. I mi razumski znamo puno toga, ali srcem nikako povjerovati. I zato kažu da je najduži put od mozga do srca. Dok nam ono iz glave siđe u srce. Zato trebaju godine, godine i godine. I završit ću, kaže, što se tiče života svetoga Ante, vidimo tu kako, pa nije to sve bilo kako je sveti Ante planirao. Vi znate da sveti Ante nije na početku bio Franjevac. On je pripadao Augustincima. I onda kada je susreo taj brod gdje su bila tijela tih Franjevaca koji su poginuli za svoju vjeru, vidio je njihove krvave habite, njihova mrtva tijela i divio se toj ljubavi mučeničkoj krvi i htio je postati kao i oni. I onda dolazi, kasnije upoznaje i svetoga Franju i toliko je stvari bilo nepredvidivih. Ali je što? Dopustio da Bog djeluje preko njega. I kaže tamo u Svetom pismu kako Bog surađuje na dobro sa onima koji ga ljube. Ja vjerujem da i kod vas ima ljudi koji nisu zadovoljni sa svime. Neki niste zadovoljni sa nekim stambenim uvjetima, evo. Neki niste zadovoljni sa svojim roditeljima. Neki niste zadovoljni sa svojim muževima i ženama, iako ste ih sami birali. Neki niste zadovoljni sa nekim situacijama u životu. Puno stvari ima s kojima mi nismo zadovoljni. I šta ćeš sad? Dizat paniku, raskopat sve? Ne. Idemo da pustiti Bogu da radi ono što želi od nas. Idemo pokušati funkcionirati sa ovim stvarima koje imamo. Umjesto da stalno nešto želimo, čeznemo, ajmo malo raditi sa ovim stvarima sa kojim imamo. Možda je to ta Božja volja da me preko tih ljudi dovede na ta nekakva određena mjesta. Idemo malo čitati Božju volju kroz sve situacije koje nam se događaju u životu. Idemo malo čitati Božju volju kroz sve patnje, nevolje i križeve. Jer postoje stvari u životu koje možemo promijeniti, ali postoje stvari koje ne možemo promijeniti i ostaje nam da ih prihvatimo i da pokušamo od toga napraviti nešto najbolje. Ja stalno govorim u tim nekim slikama, ja, ljudi moji, pa ne možeš, ako imaš materijala za napraviti neku čorbu, pa ne možeš očekivati pečenje danas. Bože moj, danas napravi to za ručak, šta imaš, idući dan će biti nešto drugo. Trenutno u svom životu imaš to što imaš. Idemo pokušati sa tim što imaš napraviti nešto kvalitetno, napraviti nešto konkretno. Idemo dopustiti Bogu da se preko naših života proslavi i da učini ono što želi od nas. Zahvalimo Gospodinu za sve ono što nam je dao. Pokušajmo malo više gledati ono što imamo od onoga što bismo htjeli. Pokušajmo više zahvaljivati na svemu onom što nam Bog daruje, a ne uzimati uvijek sve zdravo za gotovo. Neka nam na tom putu pomogne zagovor svetoga Ante. Amen.